svakog jutra, svakog dana, od dućana do dućana, kreće vojska mališana, vesela i razigrana, pa kupuje svako dijete kruh za mamu, bake, tete, a za tatu cigarete, pa salvete i paštete. Ipak djeca dućan žele, sasvim čudan na vrh jele, tamo se bomboni dijele i spredaju priče cijele. Sjedila sam u sobi uz toplu peć. Vani je bilo hladno. Odjednom začujem kako netko sitno kuca o moj prozor. Brzo ustanem da ga otvorim i vrlo se obradujem svome gostu. Bio je to moj stari znanac, vrabac Sivokap iz susjedne ulice. Sav je bio promrznut. Tje, vraški je hladno, živ, živ, ali kod tebe je baš ugodno. Dopusti da se malo ugrijem. Živ, živ, živ. Samo izvoli, Sivokape. Hajde, uđi. A sad mi pričaj malo o novostima u gradu. Vi vrapci uvijek koje što doznate. Živ, živ, baš mi je hladno. Nego, zar ne znaš da je svraka otvorila dućan? Stara svraka? Zaista zanimljivo. A gdje je taj dućan, molim te? Upravo sam pošao do njene trgovine, živ, živ, pa sam usput svratio k tebi. Ako želiš, možemo poći zajedno. Čuo sam da tamo prodaju raznovrstu robu, živ, živ, živ. Idem s tobom, Sivokape. Baš sam radoznala. Samo da navučem kaput i cipele. A što bi ti želio kupiti? Živ, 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 pa rado bih kupio sivu kapu u boji mog perja i debeli vuneni šal. Eto, gotova sam. Hajdemo, Sivokape. Živ, živ, smjestit ću se u tvom širokom džepu. Baš je udobno. I tako krenu smo. Sivokapova glavica radoznalo je provirivala napolje. On mi je davao upute kojim putem da krenem. Hodala sam prilično dugo i napokon smo stigli do praznog, opustjelog igrališta. U sredini toga snijegom pokrivenog mjesta uzdizao se golem stari hrast. U njegovu deblu bila je šupljina i tu je svraka smjestila svoj dućan. Već izdaleka se čulo: dućan kod svake! Redimo non-stop! Dućan kod svake! Redimo non-stop! Dućan kod svake! Redimo non-stop! Na ulasku nas je dočekao bijeli mišić. Ljubko je trepnuo sitnim očima i upitao uslužno: Ciju, što želite? Živ, živ, želio bih kupiti nešto za zimu, kapu i šal na primjer. Ciju, zimski odjevni predmeti, dakle. Izvolite u prvi odjel desno. Hvala vam, živ, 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 živ. Zaista, kod svrake je bio dobar izbor. Sivokap je iskušao nekoliko kapa pred zrcalima koja su visila svuda naokolo. Posluživala nas je vrlo brza i vješta vjeverica. Pod voda zadedna vuna, šal je kao stvoren za oštru zimu. O, a i kapa vam divno pristaje. Izabra smo šal i kapu i već smo htjeli da pođemo. Evo, izvolite, poštovani Sivokape, ovdje je račun. Navratite ponovno. Da mi nemamo novaca, Sivokape. A kako smo mogli krenuti u trgovinu bez novaca? Sasvim sam zbunjen, živ, živ. Kod nas se ne plaća novcem, plaća se u zrnju, sjemenju, mrvicama i prema dogovoru. U osobitim slučajevima dajem robu na kredit. U ostalom, da li želite jamčiti za vrapca? O, svakako. Vrabac je moj prijatelj, poštovana svrako. Možete zapisati moje ime i zatim recite koliko vam dugujem. Primijetila sam
dugme, koje kao srebro sjaji na vašem kaputu. Donesite jedno ovakvo dugme i dug će biti plaćen. Obožavam predmete koji se sjaje. Sakupljam takve stvarčice. Imam kod kuće isto ovakvo dugme i rado ću vam ga donijeti ili poslati po sivo kapu cijenjena svrako. Zebu me uši, otpast će mi od zime. O, kako je teško biti zimi zet. Ima li nešto za mene u vašem dućanu? Hajdemo, sivokape, da više ne zadržavamo svraku. Upravo je ušao nov kupac, moj siromašni zečić. Doviđenja! Dođite opet i preporučite me u susjedstvu. Za proljeće i ljeto pripremamo bogat izbor šarenih tkanina. Najnoviji krojevi za leptire. Šijemo i haljine za cvijeće. Po mjeri osebujni ukrasi za kape i šešire. Svratit ćemo. Hvala vam i doviđenja. Doviđenja. Živ. Posjetite nas opet. Radimo non stop, pa čak i noću. Zbog toga smo namjestili kao pomoćnika jednu sovu. Dućanko cvake. Radimo non stop. Dućanko cvake. Radimo non stop. Dućanko cvake. Radimo non stop. Napokon smo izašli. Sivokap nije više bio u džepu, nego je ponosno sjedio na mom ramenu. Tako je, eto, dobio kapu i šal. Sada mu više nije bilo hladno. Dugme sam poslala svraki po sivokapu i kako čujem, bila je vrlo zadovoljna. Na proljeće se spremam da ponovno posjetim njen dućan. Takav dućan djeca žele, sasvim čudan na vrh jele, tamo se bomboni dijele i spredaju priče cijele.